U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodine moj i Bože moj, čvrsto vjerujem da si ovdje prisutan, da me vidiš, da me čuješ. Smirno ti se klanjam. Molim te za oproštenje mojih grijeha i za milost da ovo vrijeme molitve održim tako da mi donese plod. Mario, moje prečista majko, Sveti Josipe, moj oče i gospodar, moj anđeli čuvaru, zagovarajte me. Onda danas želimo ponovno učiniti našu molitvu pred presvetim i razmišljati o evanđelju. Evanđelje je uvijek temelj za razmatranje. Barem možemo reći Božje riječ. Sveti Grgur Veliki je rekao da Božje riječ, sveto pismo, raste s onima koji ga čitaju. U smislu da uvijek znači nešto novo, ovisno o pitanjima koje osoba koje čita ima u srcu ili u glavi. Uvijek je važno čitati sveto pismo i pokušati dublje meditirati. Neka nam ne bude dosadno slušati sveto pismo ili čitati i pokušati meditirati, tražeći neki smjer, neki odgovor, neke upute za naš život. Piše sveti Ivan. Prvog dana u tjednu, rano ujutru, još za mraka, dođe Marija Magdalena na grob i opazi da je kamen s groba dignut. Otrči s toga i dođe k Šimunu Petru i drugom učeniku, kojeg je Isus ljubio, pa im reče, uzeše gospodine iz groba, i ne znamo gdje ga staviše. Vidimo kako ova sveta Marija Magdalena daje nam primjer. Rano ujutru, još za mraka, to nas potiče na herojsku minutu. Sveti Jose Marija je toliko insistirao na ovo malo mrtvljenje na početku dana. Treba mu se truditi živjeti herojsku minutu na početku dana i ne samo na početku dana, nego mnogo puta tijekom dana. Jer ta mala žrtva ojača našu volju. U putu piše ovako sveti Jose Marija. Volja, energija, primjer, što treba učiniti, učini bez oklijevanja, bez okolišanja. Bog i odvažnost. Regnare Christum volumus. Hoćemo da Krist vlada. Zato trebamo ojačati našu volju. Jačaj se pred zapriekama. Gospodinove ti milosti neće ponestati. Inter medium montium per transibunt aquae. Potoci žubore među brdima. Prolazi ćeš kroz brda. Što znači da na trenutak moraš smanjiti svoju djelatnost, ako zatim, poput opruge koja je bila pritisnuta, budeš mogao odskočiti neusporedivu dalje nego li si ikada sanjao. Izlike
nikada tir neće ponestati, kako bi propustio svoje dužnosti. Kakvo li obilje obrazloženih besmislica, ne zadržavaj se u njihovu ocjenjivanju, odbijaj ih i vrši svoju dužnost. Vidimo kako Marija Magdalena otrči zajaviti Petru i Ivanu što se dogodilo. Nije zadržila ili nije zadržala za sebe ovu vijest. Jako još ne zna za uskrsnuće, ipak vježba svoj apostolat od početka. Mi trebamo biti uvijek apostoli. I uskrsnuće je poticaj za naš apostolat. Uskrsno vrijeme treba biti vrijeme da se aktiviramo za učiniti puno apostolata. Ti si među svojima apostolske dušo kamen koji je pao u jezero. Svojim primjerom i svojom riječi izazoveš prvi krug, a ta izazove drugi. Pa tako još jedan i još jedan, svaki put širi. Shvaćaš li sada veličinu svojega poslanja? Molim Gospodina da nam pomogne, da se ne povučemo u apostolatu. Ova sveta žena, Marija Magdalena, daje nam primjer. I može biti jedna dobra zagovornica da mi budemo također evangelizatori, da navještamo Isusovo uskrsnuće drugim ljudima oko nas. Sijati, iziđe sijač, siji prosipajući apostolske dušo. Vjetar milosti odnijeće tvoju sjemenku ako nije dostojna brazda gdje je pala. Siji i budi siguran da će sjeme uhvatiti korijen i dati svoj plod. Malena je tvoja ljubav ako ne osjećaš žara za spasenje svih duša. Siromašna je tvoja ljubav ako nemaš želju prenijeti svoju ludost na druge apostole. Molim Gospodine za blagoslov, za apostolat. Molim Gospodine da blagoslovi naš trud da širimo evanđelje oko nas. Uputiše se onda Peter i onaj drugi učenik i dođoše na grob. Trčahu obojice za jednu, ali onaj drugi učenik prestignu Petra i stiže prvi na grob. Sagne se i opazi povoje gdje leže, ali ne uđe. Čekao je svetoga Petra. U to dođe i Šimon Petar, koji je išao za njim i uđe u grob. Ugleda povoje gdje leže i ubrus koji bjaše na glavi Isusovoj, ali nije bio uz povoje, nego napose, svijen na jednome mjestu. Tada uđe i onaj drugi učenik koji prvi stiže na grob i vidje i povjerova, jer on još ne upoznaše pisma da Isus treba da ustane od mrtvih. Kako je lijepo promatrati primjer svetoga Ivana. Jako je prvi stigao na grob, čekao je Petra. Mi trebamo slijediti Petra, slijediti papu, moliti za papu uvijek, ali posebno u ovim danima.
podržavati papu, žrtvovati se za svetog oca. Bilo bi dobro da svaki dan učinimo barem jednu žrtvu za svetog oca, barem jednu molitvu za papu. I trebamo biti njemu jeka. To znači, trebamo se truditi upoznati nauku svetog oca i onda širiti dalje. Čitamo u katekizmu katoličke crkve ovako. U okviru događaja uskrsnuće, prvo što susrećemo jest prazan grob. On sam po sebi nije izravan dokaz. Odsutnost Kristova tijela iz groba mogla bi se protumačiti i drugčije. Unatoč tome, prazan grob bitni je znak za sve. Kad su ga otkrili, bio je učenicima prvi korak k spoznaje činjenice uskrsnuća. To je ponajprije slušaj svetih žena, zatim i Petrov. Učenik kojeg je Isus ljubio, tvrdi da je, ušavši u prazni grob i vidjevši povoje gdje leže, vidje i povjerova. To pretpostavlja da je on iz stanja u kojem se nalazi prazni grob ustanovio da odsutnost tijela Isusova nije mogla biti ljudsko djelo i da se Isus nije naprosto vratio zemaljskom životu, kao što je bio slučaj s Lazarom. Potom se učenici vratiše kući, a Marija je stajala vani kod groba i plakala. Ovdje treba istaknuti onu silnu moć ljubavi što je prožimala duh te žene. Ona se nije udaljila od gospodinova groba, iako su učenici otišli. Tražila je, jako nije nalazila. Plakala je tražeći i raspaljena ognjem svoje ljubavi, izgaraše od želje za onim o kome je držala da je odnesen. Zbog toga se izbilo da ga je samo ona tada vidjela, jer je ostala da traži. Ustrajnost je naime snaga za dobro djelo. Kako i kaže istina Isus, tko pak ustraje do konca, bit će spašen. Najprije je dakle tražila, ali nikako nije nalazila. Ustrajala je tražeći i zbog toga je našla. Dogodilo se da su odgođene želje narasle, a postavši veće, dohvatiše što su našle. Svete na ime želje odgađanjem rastu. Kad bi odgađanjem iščezle, tad i ne bi bile želje. Pa jedan poticaj da i mi molimo za ustrajnost, promatrajući primjer svete Marije Magdalene, Marija je stajala vani kod groba i plakala. Zaplakana zaviri u grob i ugleda dva anđela u bijelini kako sjede na mjestu gdje je ležalo tijelo Isusovo, jedan kod glave, drugi kod nogu. Kažu joj oni, ženo, što plačeš? Odgovori im, uzeše gospodine mojega i ne znam gdje ga staviše. Rekavši to, obazre se i ugleda Isusa gdje stoji, ali nije znala da je to Isus. Kaže joj Isus, ženo, što plačeš? Koga tražiš? Pita je zbog boli.
da bi želje bile veće i da bi prema njemu planula još žarčom ljubavi, kad zazove imenom onoga koga je tražila. Misleći da je to vrtlar, reče mu ona: Gospodine, ako si ga ti odnio, reci mi gdje si ga stavio, ja ću ga uzeti. Kaže joj Isus: Marijo. Najprije ju je zazvao općim nazivom ženo, a zatim, budući da je poznavaše, zove je po imenu. Time, kao da joj otvoreno veli: prepoznaj onoga koji te poznaje. Ne poznajem te općenitu kao ostale, već na sasvim poseban način. Marije odatle, zazvana po imenu, prepoznaje tvorca i odmah ga oslovljava raboni, što znači učite. Ona se okrene, teče mu hebrejski raboni, što znači učitelju. Kaže Isus: ne zadržavaj se sa mnom, jer još ne uziđo ocu, nego idi mojoj braći i javi im: uzlazim ocu svomu i ocu vašemu, Bogu svomu i Bogu vašemu. Marija Magdalena tražila je Isusa izvanjski, a on ju je poučio da ga traži nutarnje. Lijepo je razmišljati kako Isus nas zna i zove imenom. U Kovačnici je napisao sveti Jose Marije: ne znam kako je s tobom, no ja ti trebam povjeriti svoje nutarnje osjećaje dok čitam riječi proroka Izaije: ego vocavite nomine tuo, meus est tu. Ja sam te zazvao, doveo sam te u svoju crkvu, ti si moj. Bog mi kaže da sam njegov. Tu je kao da poludiš od ljubavi. Znati, Gospodine, da me toliko ljubiš i ne poludjeti. Stiže nam dan spasa, vječnost. Još jednom se čuju pozivi božanskog pastira. Njegove nježne riječi: vocavite nomine tuo, pozvarte tvojim imenom. Kao naše majke, on nas imenom zove. Što više, nježnim nadimkom obiteljskim. Dolje, u intimnosti duše, zove. I treba odgovoriti: ekše ego, koji je vokasti me. Evo me, jer si me pozvao. Ovoga puta odlučen da ne dopustim vremenu da poput vode proteče preko blutaka, ne ostavivši traga. Isus nas zove imenom. I to treba nas pokrenuti. Ode dakle Marija Magdalena i navijesti učenicima: vidjela sam Gospodina i on mi je to rekao. I to je sažetak apostolata. I mi trebamo ići drugima i reći: vidio sam Gospodina i on mi je to rekao. Apostolat je puno jači kada je iskustvo, kada je svjedočenstvo, kada je doživljaj. Krist, koji je uzišao na križ raskriljenih ruku,
sinom vječnog svećenike, račune na nas, koji smo ništa, kako bismo svim ljudima donijeli plodove njegove otkupljenje. Budimo vjerni. Ako si drugi Krist, ako se ponašaš kao sin Boži, onda tamo gdje jesi, zapali vatru. Krist čini da gori, ne pušte srcu da bude ravnodušno. Zapali vatru. To je naš zadatak apostola. Navještati, o Isuse, osnaži naše duše, poravnaj put iznad svega, opij nas ljubavlju. Preobrazi nas u žive krijesnice, kako bismo zapalili zemlju božanskom vatrom koju si ti donio. Preobrazi nas u žive krijesnice. Zato trebamo se truditi biti blizu Gospodina. Sveti Arški župnik je rekao, nije moguće biti blizu vatre i ne zagrijati se, ne zapaliti se. Trebamo se približavati svetohraništu. Trebamo tražiti Euharistiju. Trebamo činiti mnogo puta duhovne pričesti. Trebamo razgovarati s Gospodinom. U čemu je tajna ustrajnosti? U ljubavi. Zaljubi se i nećeš ga ostaviti. Treba se znati darivati, izgarati pred Bogom poput svjetiljke koje se meče na svjećnjak da bi svjetlile ljudima uronjenima u tam. Kao žižak svjetla koji izgara blizu oltara i koji se svjetleći do kraja potroši. Pomozi Gospodine da se predajem do kraja. Neka moj apostolat ne budu samo lijepe riječi, nego najprije primjer. I kad osjećam odgovornost prema apostolatu, možda puno je lakše misliti kako trebamo dati dobar primjer. Dobrim primjerom Gospodin gradi, lošim primjerom đavo sruši. Meditirao je mnogo puta sveti Jose Maria Escriva. Bog te očekuje. Zbog toga se tamo gdje jesi, moraš potruditi biti kao on. Sjediniti se s njim, s veseljem, s ljubavlju, sa zanosom. Pa makar te snašle neprilike ili trajne okolnosti da treba ići protiv struje. Bog te očekuje i treba mu tvoje vjernost. Mi smo Božji suradnici. To je uistinu jedna tajna. Bog koji je sve moćan, koji može sve sam, ipak hoće računati na nas, na našu suradnju. On je onaj koji učini apostolat, ali učini apostolat preko nas. Mi trebamo biti dobre sredstva u Božjim rukama. Teoretski, pa sredstvu nije tako bitno, jer bitan je Gospodin, ali pokušajmo biti dobre sredstva. Dati sve od sebe. Bog te očekuje i treba mu tvoje vjernost. Pisao si, čujem kako vičeš, o kralju moj,
živim glasom koji još danas titra. Injem venim itere in teham, et quid volo nisi utakcendatur. Došao sam donijeti oganj na zemlju. I što drugo želim nego da gori? I zatim si dodao, gospodine, odgovaram ti sav moj ja, s mojim osjetilima i mojim sposobnostima. Ekše ego kuje vokasti me. Evo me, jer si me zazvao. Neka ovaj odgovor bude tvoje svakodnevica. Molim u gospodine za pomoć. Kada te kršenski duh u istinu oživi, tvoje će se težnje pročistiti. Tada nećeš više imati nemirnu čežnju za slavom, nego želju da ovjekovječiš svoj ideal. Želim uslužiti. Želim u istinu se potpuno predati. S osjećajem duboke poniznosti, osnažen u imenu gospodine Boga našega, po riječima psalma i ne hvaleći se na sva usta, moramo učiniti sve. Ne gledajući na ljudske obzire, da ne bude ni jednog kutića društva koji ne bi znao za Krista. Bez ljudskih obzira. Trebamo se odvažiti da navještamo evanđelje, da svjedočimo za Isusa Krista. Zazovi presvetu djevicu. Uporno traži da ti se uvijek pokaže kao tvoje majke. Monstre te se matrim. Pokaži se majkom. I da ti sprosi milošću svojega sina, jasnoću i spravna nauke u tvome razumu. Ljubav i čistoću srca, kako bi znao doći Bogu i donijeti mu mnoge duše. Doći Bogu, ali ne želimo doći Bogu sami, nego želimo pozvati svoje drage osobe, svoje ukućane, svoju obitelj, svoje prijatelje. Neka ni jedna osoba kraj nas ne može reći ominem non habeo, nemam nikoga koji mi pomaže, koji mi pruža ruku, koji mi uputi riječi ohrabrenja, utjehe. Svi možemo biti apostoli. Molimo Duha Svetoga da nam pomogne. I kako smo rekli malo prije, molimo Svetu Mariju i anđela čuvara. Nakon Isusovog uskrsnuća, anđeli se pojave. I su prvi koji navještaju uskrsnuće ženama, da onda žene budu anđeli. To znači one koje će poručiti dalje, koje će navještati dalje. I mi kao apostoli trebamo biti također anđeli, u smislu da trebamo biti Božji postari ili Božji poštari. Trebamo nositi Božju poštu drugim ljudima. I znamo kako svi volimo primiti lijepu poštu. Lijepo pismo, lijepu razglednicu. Zbog toga imajmo optimizam i sigurnost da apostolat će biti uvijek
plodonosan. Zahvaljujem ti, Bože moj, za sve dobre odluke, poticaje i nadahnuće koje si mi dao u ovom razmatranju. Molim te za tvoju pomoć da ih ostvarim. Mario, moje prečiste majko, sveti Josipe, moj oče i gospodaru, moj anđele čuvaru, zagovarajte mi. Sveta Mario, nado naša, prijestolje mudrosti, službenice gospodnje, moli za nas.